Kajlu. Baštinici Kristovi po duhu svetom. Pred nama trepere tisuće svijeća koje gore da bi označile istinu pravoga svjetla Isusa Krista koji umro da bismo mi živjeli i sebe prinio da bi naš prinos bio plodonosniji. Izgaranje i svjetlo slika su naše budnosti, zauzetosti i ljubavi u iščekivanju ponovno Kristova dolaska. U križu promatramo raspetu ljubav koja je toliko potrebna i našem svijetu. Gledamo umiranje koje je obuhvatilo sve patnje prošlih, sadašnjih i budućih vremena. Pohađajući groblja, počivališta naše preminule braće i sestara, obnavljamo vjeru u Krista uskrsloga, pokopanog, umrlog, pokopanog i uskrsloga za naše spasenje. I danas smo ovdje zajedno jer vjerujemo da je po Kristovu uskrsnuću smrt uništena i da nas ništa ne može rastaviti od ljubavi Kristove. Onda, onda mislim da se da, da mogu.